Zdravo, moje ime je Jeff Monson. Veoma sam sretan što sam na ovom forumu jer imam puno toga za reći. Podržavam sve one koji stoje iza ovog foruma i onoga za što se on zalaže. Dakle, prvo o čemu bih želio da govorim je političko okruženje u kojem sada živimo, gdje imamo ratove, globalno zagrijavanje, sukobe, gdje se ljudima trguje kao robovima ili kao seksualnim robovima i gdje ljudi i dalje žive u siromaštvu i u sankcijama. Ima toliko strašnih stvari o kojima možete čitati svaki dan na vijestima ili vidjeti na TV-u, poput svijet je užasan, a svijet je strašan, ali želim da istaknem da ima mnogo ljudi koji se trude promijeniti svijet na bolje, a bolji svijet je moguć. Glavna ideja je da sve počinje od nas. Ne možemo se osloniti na vlade. Ne možemo. Oslanjali smo se na vlade od početka vremena, od feudalnog sustava s kraljevima, od kapitalizma sa slobodnim tržištima, s izborima, demokracijom, glasanjem za predsjednike i predstavnike u kongresu i članove Dume da pokušamo popraviti stvari. Kada učestvuješ u životu svijeta, a svi su jednaki, kada svaki prolaznik na ulici uživa iste slobode kao ti, i ima iste mogućnosti kao ti i učestvuje u životu svijeta isto kao i ti, mislim da nema veće radosti za čovjeka. Kada svi ljudi na svijetu dijele taj osjećaj jedinstva unutar sebe, unutar ljudske rase. Svi smo mi ljudi, svi smo jedno. Kao što sam rekao, svi želimo isto. Pa zašto ne možemo da sarađujemo? Mi smo razumni, možemo poslati ljude u svemir, možemo stvoriti luda oružja koja mogu uništiti svijet. Možemo sve ovo. Ako to možemo, onda možemo stvoriti društvo u kojem ćemo imati jedinstvo i mir, gdje ćemo svi sarađivati. Ovo je naša posljedna prilika da se ujedinimo i mi ćemo se udružiti i to možemo učiniti sada, po vlastitom izboru, ili ćemo biti primorani da se udružimo jer živimo u vremenu kada su nas rat ili klimatske promjene natjerale da shvatimo da nećemo preživjeti kao vrsta bez ujedinjenja. Danas nam je ovo posljednja šansa da to učinimo dobrovoljno, a ne pod vanjskim okolnostima koje prijete da nas unište. Dakle, recite svojim komšijama, prijateljima, recite im da želite promjenu, da ste spremni nešto promijeniti i da želite da se oni promijene sa vama, bez obzira da li ih poznajete ili ne. Ljudi, ovo je takva prilika, tako mi je drago što pričam o ovome. Zamišljam samo kako hodam ulicom, srećem ljude, razgovaram s njima, putujem i viđam ljude koji svi to žele da se čovječanstvo udruži i to za nešto bolje što se tiče svih ljudi na zemlji. Bilo da ste čovjek sa invaliditetom, crnac, bijelac, muškarac ili žena, dijete, starac, bez obzira na profesiju, svi se okupljaju radi zajedničkog cilja i tako naše društvo postaje bolje.